gospodaru svih svjetova, salavat selam pečatu svih poslanika Muhammedu, učitelju svih svjetova. Evo uoči petka, ispraćajući četvrtak i dočekujući najbolji dan u sedmici, podsjećamo se na one blagodati koje nam je gospodar svih svjetova dao, a možda ih nismo bili svjesni. Pandemija koja nas je zadesila i ne samo našu državu i države regiona, već i čitav svijet, kako to pandemija podrazumijeva, podsjetila nas je koliko smo samo dana uživali u blagodatima uzvišenog gospodara, a nismo bili svjesni da živimo dane posebnih bereketa i posebnih blagoslova. Ono što sebi trebamo podsjećati jeste da blagodat na koju naviknemo mi je zanemarimo. Trebamo se podsjećati na blagodati gospodara svih svjetova i zaista u ovim danima iskušenja biti krajnje odgovorni i krajnje predani onome što je u interesu svih nas. U svemu tome trebamo biti istinski vjernici i vjernice, trebamo biti odgovorni građani naše domovine i slušati nadležne institucije i posebno našu islamsku zajednicu koja predstavlja za nas instituciju koja nas vodi prema onome što je za nas dobro na oba svijeta. Blagodat koju naviknemo i na koju se obikne čovjek zaista se zanemari i zbog toga, evo uoči ovog Mubarek dana, prolazit ćemo pored džamija, možda svjesni da smo mnogo puta prošli pored džamije, a odgodili namaz u džematu. Sutra se džuma u većini džamija neće klanjati. Zatvorene su džamije. I ono što trebamo kazati svim vjernicima i vjernicama da vrijednost djela i njegovu težinu i značaj i nagradu ne daje samo djelo, nego svi elementi koji su u tome djelu. Najvrijedniji element i najvrijedniji dio djela je iskrena namjera i želja. Naša namjera da se približimo Allahu Dželešanu, naša namjera da uđemo u džamiju, da učinimo dobro, je ta koja daje vrijednost nama i našem djelu. Sutra ćemo prolaziti pored džamija, možda sa suzama u očima jer ne možemo prisustvovati džumi namazu, možda s jednom tugom, dubokom tugom u našim srcima, ali moramo biti svjesni da sutra, ako budemo istinski vjernici i vjernice, imamo dvije nagrade. Imamo nagradu zato što bi željeli obaviti ibadet i imamo nagradu zato što slušamo one ljude koji su nadležni da se bavi našim interesima i našom svekolikom sigurnošću. Također, u ovim danima se podsjećamo da dunjaluk, ovaj život na ovome svijetu, je kuća iskušenja i izazova i belaj, kako to naš narod kaže, iskušenja, dolaze da se pokaže ko je insan. Belaji dolaze da se pokaže ona supstanca i onaj sadržaj koji imamo u svojim srcima i u svojim dušama. I zbog toga u teškim situacijama će se pokazati ono dobro koje je dragi gospodar dao u srcima vjernika i vjernica. Belaj u arapskom jeziku, belaj dolazi od riječi belije, što znači pohabati se, izložiti se okolnostima koje pokazuju kakvog smo štofa. Iskušenja koja su pred nama, pred našom državom, pred svim našim sugrađanima, iziskuju od nas krajnju ozbiljnost. Trebamo pokazati sve najbolje, trebamo pokazati solidarnost i trebamo pokazati da sve to radimo duboko svjesni da je gospodar svjetova taj koji rukovodi svim procesima. Ne dešava se doli onoga što je on dozvolio. Nekada je to da se podignu naše deređe i naši stepeni, a nekada je to da se očistimo od onih grijeha koji su se možda na nas zakačili. Vrlo je bitno, evo, uoči ovog Mubarek dana, da uzdahnemo za džumom koju sutra nećemo moći u džematu obaviti iz sigurnosnih i zdravstvenih razloga i da budemo krajnje odgovorni kao vjernici i vjernice. Molim dragog gospodara, dovom koju često učim, gospodaru, počasti nas da tvoje blagodati spoznajemo kroz njihovo trajanje i zaštiti nas od dana, evo kako danas spoznajemo, zaštiti nas od dana kada ćemo neku blagodat spoznati samo zato što smo izgubili. Amin. Arhamar Rahim.